Gospođe i gospodo vojnici, dočasnici, časnici, pozdrav za vojnike! Pozdrav! Čast mi je, zadovoljstvo što sam danas ovdje u Petrinji na poligonu gdje imamo mogućnost testiranja takrad uređaja. Radi uređaja na kojem Hrvatska vojska radi praktički od 2017. godine. Ovih 5 godina uloženo je vrlo ozbiljna rad u suradnji sa tvrtkom Riz Impela, ali kako smo čuli same prezentacije još je sudjelovalo 5 tvrtki koje sudjeluje u biti u proizvodnji komponenti za ovaj radi uređaj. Tako da imamo 100% hrvatski proizvod koji u komparaciji sa dosadašnjim uređajem koji smo koristili ima ozbiljne prednosti. Ne govorimo samo o cjenovnom, pošto riječ o domaćem proizvođaču, govorimo i o onoj usluzi koja se događa kasnije u samom procesu, to je i održavanje, ali isto tako daljnjeg unapređenja uređaja. I same prezentacije proizvođača mogli smo zaključiti da je riječ o uređaju koji je uistinu uložena puno vremena rada, ali isto tako najmoderniji materijali koji u biti čine vječnost ovog uređaja na način da će on doživljavati u budućnosti samo upgrade postojećeg sustava, ali isto tako update postojećih softvera koji su također hrvatska proizvodnja. Ovaj način, riječ o materijalnom sustavu, znači koji čini dugoročno ulaganje i stoga ćemo ići u pravcu okvirnih sporazuma da se opremaju kako kopnena vojska sutra i ostale grane u hrvatskoj vojsci. Također, evo, pohvalio bi i sam VOD koji je sudjelovao u ovoj vježbi, pokazao značajke sustava kojim će se koristiti u budućnosti. Isto tako, prema njihovim riječima zapovjednika, vidim da je uistinu jedno zadovoljstvo pokazanim i da vjeruju u daljnji razvoj ovoga radi uređaja. Ovo što ste sad vidjeli možda ne proizvodi dim, vatru i jake zvukove, ali je to izuzetno važan sustav za hrvatskog vojnika. To je početak opremanja hrvatske vojske najmodernijim radio uređajima koje si mi možemo danas priuštiti. Jednako važno je to što se on proizvodi u Hrvatskoj. Znači, sva pitanja logistike, održavanja su 10 puta lakša kad imamo proizvođača i onoga ko održava sustave u Hrvatskoj. Mislim da je to prvi veliki korak u modernizaciji hrvatske vojske. Radi uređaj Takrad je uistinu moderan uređaj i on je u potpunosti prilagođen svim NATO standardima. Ono što je ključno za reći je da on radi u NATO vojnom frekventnom području i da je prilagođen svim NATO standardima i ono što je već naglašeno, on je takozvani software defined radio ili softverski definiran radio, što znači da se može bez problema, bez izmjene hardvera prilagoditi svakoj situaciji, a to je ono što je najvažnije, omogućava nam interoperabilnost sa savezničkim snagama ukoliko ova brigada ili bilo koji njen dio bude upotrijebljen u operacijama pod rukovodstvom NATO-a.